Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, pratite Točku gledišta, a večerašnja tema, kratko i jasno, groblje Dubac. Večeras u emisiji će biti tri gosta, dva u studiju i jedan na telefonu. Telefonski će se kasnije uključiti čelnik najveće oporbene stranke u Župi Dubrovačkoj, gospodin Antun Bašić, a sad pozdravljam u studiju gospodina Đura Lonzu, direktora groblja Dubac. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer vama i svim vašim gledateljima. I načelnik općine Župa Dubrovačka, gospodin Silvio Nardelli, dobar večer i vama i dobrodošli. Dobar večer i vama, Marija, i svima u studiju i svima onima koji nas gledaju putem Dubrovačke televizije. Večeras, tijekom ovih sat vremena, razgovaramo o doista jednom kapitalnom projektu. Možemo slobodno kazati kako je riječ o projektu koji se već evo dugi niz godina, ako ne i više od jednog desetljeća, proteže u široj dubrovačkoj javnosti, puni medijske stupce, što zbog politike, skupljanja političkih poena, ali možemo tako kazati da se evo nalazimo u 2022. Međutim, projekt još uvijek nije dovršen, a prema svim najavama koji su se najavljivali, naravno, tijekom svih ovih godina je trebao biti završen. Pa evo, gospodine Lonza, krenut ćemo od vas. U kojoj fazi se sad nalazi točno projekt groblja Dubac? Gdje ste sad? Ovako, trenutno mi smo završili s izgradnjom prve etape groblja Dubac. Ona podrazumijeva izgradnju skoro kilometar dvotračne ceste s nogostupima, dva velika parkirališta s ukupno 200 parkirnih mjesta, trafostanica, kompletan kabelski razvod, dakle, do budućih objekata groblja, vodoopskrbe, hidrantske mreže, javne rasvjete, oborinske odvodnje, fekalne odvodnje, DTK kabela, dakle, apsolutno sva infrastruktura koja se mogla izgraditi, ona je postavljena u trup ceste, tako da je to sad možemo vidjeti ovdje iza vas, imamo video snimku, to je ono što vi tako govorite, što je napravljeno tijekom ove prve etape. Tako je, ona je trebala do duše biti gotova koncem 2020. godine, međutim, zbog poznatih okolnosti smanjene proračunskog prihoda kako grada, tako i općine Župa Dubrovačka, bili smo primorani prolongirati u nekoliko navrata završetak, rok završetka radova, tako da je taj završetak evo sad upravo ovih dana, tako da eto, ipak smo došli kraju što se tiče prve etape. Koliko vas je koštala ta prva etapa? 16 milijuna i 700 tisuća kuna plus PDV, dakle nešto više od 20 milijuna kuna. Dakle, morate znati da je projekt groblja Dubac dosta zahtjevan po svakoj osnovi. Dakle, ljudi, ja razumijem težnje na ljudi da dobiju što prije grobnicu, međutim, projekt groblja, on je zahtjevan i po financijskom aspektu i po građevinskom aspektu i prostorno i kako god hoćete, onaj, zato što došli smo prije nekoliko godina na jedno sirovo brdo gdje je trebalo dovesti kompletnu infrastrukturu, što je napravljeno još 2014. godine iz poslovne zone. Dakle, došlo do obuhvata srednji naponski kabel za struju, odvodnja, fekalna, oborinska telefonija. Međutim, bilo je potrebno doći do lokacijske dozvole koja je, znamo i sami, bila kočena zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, odnosno pristupne ceste koja je bila uvjet za ishođenje lokacijske dozvole za obuhvat groblja. Nakon što smo riješili pitanje imovinsko-pravni za pristupnu cestu, a to je ona cesta od semafora koja vodi 285 metara uzbrdo, tad su se stvorili uvjeti za lokacijsku dozvolu za obuhvat čitavog groblja. To je bilo koncem 2018. godine. I mi smo tek, dakle, 2019. godine dobili građevinsku dozvolu za izgradnju prve etape. Krenuli smo koncem 2019. znači 12. mjesecu su započeli radovi i, kao što sam rekao, u 10. mjesecu 20. to trebalo bi gotovo. Nažalost, nije zbog pandemije, ali evo, gotovo je sad. Dobro, rekli ste oko 16 milijuna kuna plus PDV. Tako, toliko vas je koštalo? 16 i 700, da. Dobro, je li tako bilo i predviđeno ili ste probili malo? Ne, ovako, jedino probijanje koje se dogodilo, to je na jednom dijelu ceste pristupne, dakle između dva parkirališta, gdje smo morali zaštiti temeljem izvješća geomehaničara i geotehničara, morali smo zaštititi pokos stijenski koji je bio dosta derutan i on se morao mlaznim betonom zaštititi kako ne bi se sve to srušilo na cestu. Dakle, to je nešto što smo morali... A tu je onda otišlo malo više novaca? Nije. Na tu zaštitu, ne? Ne, to je bilo je 450 tisuća kuna plus PDV. Dakle, betonska zaštita zajedno sa svim onim sidrima koje po projektu to trebalo napraviti. Ja.
Dobro, poslije ću vas pitati o ovoj sad drugoj etapi. Zanima me, evo, gospodine Narde, ali vi ste stvarno dugi niz godina načelnik u općini. Naravno, koristili ste ovaj projekt Groblja Dubac praktički kroz sve vaše predizborne kampanje. Je li se moglo ovo prije završiti? Ja bih samo prije nego odgovorio na to pitanje. Pitali ste direktora groblja o cijeni koštanja. On je osvrnuo se na prvu etapu izgradnje groblja Dubac. Ja sam ga pitala za tu prvu etapu koliko je... Da, ali prva etapa je praktično nije sve. Znači, od početka i same izgradnje groblja Dubac dosta je utrošeno oko 93 milijuna kuna, dakle proračunskih sredstava što općine Župa Dubrovačka, što grada Dubrovnika u onim postupcima. Znači 90 i koliko? 93 milijuna kuna. 93 milijuna kuna to novca građana, je li tako? Da, apsolutno, i proračunskih sredstava. Znači, pričamo... Rekli ste sami da projekt traje već za sad dugo. Sjetimo se, znači, 2006. godine je potpisan sporazum između grada Dubrovnika i općine Župa Dubrovačka o zajedničkoj realizaciji groblja Dubac i to je bio praktično sami početak 2006. godine. I što ste rekli te, evo sad kad ste se vi vratili u prošlost, nisam vas ja vratila, sami ste se vratili 2006. Što ste tad rekli na tom potpisivanju tih ugovora? Što ste rekli kad će biti gotovo groblje Dubac? Gledajte, 2006. godine došlo je do praktično, znači realizirana je ideja u početku izgradnje groblja Dubac suradno sa gradom Dubrovnikom. Ta ideja, međutim, datira još od, rekao bih, 70. godina. Znači, sjetimo se, prije Domovinskog rata župa bila je u sastavu grada Dubrovnika i od tad praktično potiče ideja o izgradnji groblja na lokaciji Dubac. Sjetimo se također da je svojevremeno prije Domovinskog rata putem tvrtke GP Dubrovnik rađene su određena projektna dokumentacija, dakle određeni projekti. Zatim je došao Domovinski rat, tako da praktično tek 2006. godine dolazi do sporazuma između grada Dubrovnika i općine Župa Dubrovačka o realizaciji groblja, zajedničkoj izgradnji groblja Dubac. Znači 2007. godine potpisan je ugovor o zajedničkom financiranju. 2008. godine je došlo do, znači nakon provedene ankete, gdje smo praktično dobili, rekao bih, konkretnije podatke, kad se praktično javnost, zainteresirana javnost, zainteresirani građani sa područja grada i općine Župa Dubrovačka su kroz jednu anketu iskazali spremnost za kupnju grobnih mjesta na lokaciji Dubac. Tako nakon te provedene ankete gdje nam se javilo nešto preko 1960 građana, odnosno obitelji koje žele kupiti to grobno mjesto na budućem groblju Dubac. I tad je nakon tega je počela realizacija, potpisan ugovor o financiranju upravo u tim omjerima, dakle 76% koje financira grad Dubrovnik, a 24% općina Župa Dubrovačka. U konačnici može doći do određenog pomicanja tih postotaka kad vidimo na kraju koliko će građana biti iz grada, odnosno iz Župe Dubrovačke. I tad je krenula realizacija groblja Dubac, kao što je direktor rekao, znači prvenstveno se radilo na prostorno-planskoj dokumentaciji, donošenje detaljnog plana uređenja za groblje Dubac, kasnije početak projektne dokumentacije koja je radila domaća tvrtka, tvrtka Alfa Plan ovdje iz Dubrovnika. Krenulo se i u otkup zemljišta, procjena vještačenja zemljišta itd. Procjena. Tako bilo da, je puno problema, ako ćemo se opet vratiti u prošlost i prisjetiti se oko tih izvlaštenja. Ne samo na projektu groblja Dubac, nego rekao bi na svakom projektu uvijek su najveći problem je najveći problem su imovinsko-pravni odnosi. Tako imali smo i na lokaciji groblja Dubac poprilično problema, dakle potpuno nerješeno. Ko vam je pravio najveći problem? Pa gledajte, bilo je tu vlasnika koji su imali neriješene imovinsko-pravne odnose gdje se nije jednostavno moglo pristupiti potpisivanju kupoprodajnih ugovora. Zato što se kroz medije provlačilo samo jedno ime i uz to ime se vezao i čelnik DDS-a Perovića. Ja ne bih spominjao, da, spominjao se jedno ime, međutim u konačnici je i taj problem riješen i kupljeno je zemljište sukladno procjenama ovlaštenog sudskog vještaka jer tu jednostavno nema nagodbe sa ljudima, moramo cijenu naći temeljiti na procjeni ovlaštenog sudskog vještaka i to smo i radili i u konačnici smo od svih vlasnika zemljišta, dakle, praktično dobili njihovu suglasnost, oni su potpisali kupoprodajne ugovore, tako da
kompletan obuhvat groblja je negdje oko 13 hektara. Danas smo mi vlasnici, dakle općina Župa Dubrovačka je vlasnik 126.000 kvadrata. Dakle, samo nam još fali jako malo da u cijelosti kupimo, međutim to nije nam nikakva prepreka za daljnju realizaciju groblja Dubac. Upravo i ti problemi koji su, zbog čega nismo kupili kompletnih 13 hektara, ponovo je razlog imovinsko-pravni odnosi, međutim oni su... A kupili bi se i da nisu problem imovinsko-pravni odnosi? Nisam sam ja. A kupili bi se da nisu problem imovinsko-pravni odnosi tih 13? Da, apsolutno bi kupili, da, da, ali kad vam kažem da je 126.000 kvadrata kupljeno je danas je u vlasništvu općine Župa Dubrovačka i ta 4.000 kvadrata koji još uvijek nisu kupljeni, bit će kupljeni vrlo skoro čim se riješi sudski postupak. A kad će se riješiti sudski postupak? Jako brzo, dakle to nam nije uopće... Ali kad je to jako brzo? Pa gledajte, ja vjerujem to da će koje mjesec, dva dana da bi se moglo to i to riješiti, ali to nam nije nikako prepreka, ni za ove radnje koje nam slijedu po pitanju realizacije groblja Dubac. Znači, nakon tega se krenulo u... Nakon, ali što samog... ste vi rekli, evo, kad ste se sami vratili u prošlost, 2006. 2007. kad se sa cijelim tim projektom krenulo i kad ste se sastali vi i tadašnja vlast u gradu Dubrovniku, što ste obećali tada? Kad će projekt groblja Dubac biti gotov? Nesjećam se, mi što obećali. Dakle, vjerujte, to je tako jedan veliki projekt da je tu vrlo nezahvalno davati neke. Evo sad, danas u ovom trenutku kad imamo odlična saznanja i kad znamo koje smo fazi realizacije, onda već možemo pričati od nekakvom onom konačnom cilju, dakle konačnom završetku groblja Dubac. A recimo to je, i to je vrlo skoro, dakle oni mogu sad reći da je to oni negdje za 24. godine, dakle tijekom 24. godine. Znači za dvije godine će groblje Dubac kao ovaj kapitalni projekt u potpunosti biti crno na bijelo gotovo, završeno? Ne u potpunosti, dobro. Ne u potpunosti, dakle malo je šira. Znači, ali evo tijekom emisije mislim da ćemo objasniti našim građanima. Dakle, ovo što sad trenutno radimo, radimo znači na izgradnji takozvane druge etape izgradnje groblja Dubac. O tome odnosi... će mi nešto poslije reći direktor, ipak on je bolje upućen u tu drugu etapu. Ono što mene zanima, kako ste vi uspjeli riješiti te probleme s Perom Vičanom, jer se ime Pera Vičana često spominjalo. Malo je potrajala ta priča. Nije malo, nego je dugo trajala ta priča, da, i provlačila se po nažalost, medijima. Da, ali bez toga, nažalost, ne ide. Privatno vlasništvo je privatno vlasništvo i ne možete nikome oteti zemljište. Mislim da su cijene koje ovlašteni sudski vještak procijenio su bile itekako korektne, uspoređujući ih sa ostalim cijenama na sličnim lokacijama i po Župi Dubrovačkoj ili drugdje. Tako da, da je nakon nekog vremena i, kad vi kažete, gospodin Perovića nije vlasnik tog zemljišta, vlasnik tog zemljišta je gospodin Sarahuder Muslić. I nakon određenog vremena i gospodin Sarahudin Muncić je potpisao taj ugovor. Tako vi ste se vjerojatno sastajali, pregovarali, jeste? Pa dakle, više navrata, da. Jer bio tu i gospodin Vičan? Da, bio je gospodin Vičan. I kako ste onda uspjeli doći do konačnog dogovora, s obzirom da je dugi niz godina trajala ta trakavica i povlačila se po medijima? Gospodinu Muciću, vlasniku zemljišta u obuhvatu groblja Dubac, je plaćena ista cijena kao i svim ostalim vlasnicima i došlo je do prekida postupka izvlaštenja. Ja sam istinu zbog tega sretan, jer da smo išli na postupak izvlaštenja, vjerujte, danas mi ne bi bili u ovoj fazi u kojoj jesmo, pa da možemo najaviti početak korištenja groblja Dubac 2024. godine. To bi nam bilo daleko dulje vrijeme čekanja, vjerujte. Dobro, i još samo kratko prije reklamnog bloka, u kakvim ste odnosima s gospodinom Vičanom? Jeste li u korektnim odnosima? Korektnim odnosima. Pozdravite se i to sve. Apsolutno da. Dobro. Gospodine Lonza, vas ćemo nakon reklama malo u drugoj etapi. Cijenjeni gledatelji, idemo kratko predahnuti. Uključit ćemo i trećeg gosta nakon reklamnog bloka. Stoga ostanite s nama. Dobrodošli natrag. Ukoliko ste se tek sad možda uključili u emisiju, tema je izgradnja groblja Dubac. Prije nego što pozdravim, nadam se da je na liniji mog sljedećeg gosta, samo da pitam vas, gospodine Lonza, evo nalazimo se znači sad u drugoj fazi, provodi se druga etapa. Što ta druga etapa za naše gledatelje konkretno podrazumijeva? Sad kad ste objasnili prvu etapu, nju smo prošli, nalazimo se u drugoj fazi. Znači, druga etapa podrazumijeva izgradnju grobnih polja s grobnicama i objekata koji su potrebni za normalno funkcioniranje groblja. Mi smo trenutno u fazi donošenja privremenih rješenja, dakle
negdje polovicom 12. mjeseca smo kontaktirali svih 1960 ljudi koji su podnijeli zahtjev sve ove godine. Nažalost, nismo doprli do svih iz razloga što su vjerojatno jedan dio promijenio broj telefona ili je promijenio adresu, tako da ovim putem apeliram i molim ih, ukoliko su podnijeli zahtjev, a nismo ih kontaktirali, da nam se javu, najbolje putem maila, budući smo ovih dana jako zauzeti jer nam je u uredu non stop, svakih 15 minuta imamo novu stranku, pa bih molio da nam se javu ukoliko gledaju ovu emisiju i da njihov zahtjev također, da im damo termin kad će doći, jer termine smo svakom odredili sukladno datumu prijave i tako i dolazu. Kako su se svoje vremena prijavljivali, tako i dolazu kod nas. Dakle, mi donosimo privremena rješenja gdje točno određujemo lokaciju grobnice, ovisno o tipu, i u tom rješenju naznačivamo uvjete plaćanja. Dakle, prilikom donošenja rješenja, odnosno nakon donošenja rješenja u roku 30 dana, potrebno je platiti 90% vrijednosti grobnice. To je skoro cijeli iznos. Objasnit ću vam zbog čega. Niko nije sretan s takvim modelom, ali nažalost bilo je ili graditi ili ne graditi. Ali zar se nisu spominjale neke rate ili se javara? Pa što je onda se dogodilo? Zašto su nestale te rate? Sve ću vam objasniti. Ako mi samo dozvolite. Dakle, rješenje kad donesemo, dobiju ujedno i ponudu i uplatnicu i u roku 30 dana je potrebno to uplatiti. Zadnje termine koje imamo za donošenje rješenja su 4. ili 5. travnja. Do tog dana, znači, ćemo sve odraditi i prikupiti, nadam se, sredstva da bi mogli ugovoriti radove. Dakle, mi ne smijemo donijeti odluku o odabiru izvođača, niti smijemo ugovoriti radove ukoliko nemamo siguran novac. Bila je prvotna ideja nekad prije korone da groblje ili općina uđe u kredit za izgradnju grobnica. Dakle, izgradnja grobnica nikad nije bila opcija da se radi iz proračuna. Dakle, ova javna infrastruktura, dobro, objekti, oni će se svakom slučaju izgraditi iz proračuna grada i općine. Međutim, grobnice nikad nije bila opcija da se gradu iz proračuna, jer proračun, to je sad evo ovaj natječaj, 75 milijuna plus PDV, dakle, to je poprilično veliki iznos i za proračun grada, kamoli općine Župa Dubrovačka. Stoga se razmišljalo da se od građana uzme 10% akontacije kao nekakva garancija da će oni to kasnije stvarno i uzeti i da se ide na kredit. Međutim, kako je zadnjih godina proračun grada i općine, a pogotovo grada iz razloga što 76% financira grad, takav veliki kredit nije moguće dobiti bez jamstava. Dobro. A znamo da Zakon o proračunu ograničava izdavanje jamstava jedinice lokalne samouprave do 20% izvornih proračunskih prihoda. Kako je proračun grada, tako i općine se smanjio, tako je taj limit već i potrošen i mi nismo bili u mogućnosti dobiti jamstva za kredit s kojim bi izradili. I onda ste sve zapravo prebacili na građane. Znači sad oni moraju 90% oplatiti da bi se zapravo i započelo s gradnjom grobnice. Tako je, grobnice se i radu za njih. Jedino što smo morali pribjeći ovoj metodi da ipak građani isfinanciraju svoju grobnicu. A što ako ne uspijete skupiti novce? Što ćete onda? Ako građani evo nemaju, pa i građani se nalaze u krizi. Tako je, teško im je, ja ih potpuno razumijem i govorim, niko nije sretan, niti načelnik, niti gradonačelnik, a ni ja, a niti građani. Naravno, ima dobar dio ljudi koji je čuvao novac ove godine i s tim nemamo problema, međutim ima onih koji je ovo zateklo i naravno da je teški su momenti i ostali su ljudi bez posla i njima je korona. A zato vas pitam, koja vam je opcija B? Što ćete ukoliko ne uspijete skupiti sredstva od građana? Upravo ću vam sad odgovoriti. Dakle, javna nabava koja je upravo danas natječaj raspisan, mi ćemo negdje tijekom 3. mjeseca imati ponude na stolu. Međutim, te ponude nećemo moći odabrati iz najboljeg ponuditelja dok ne budemo imali osigurana sredstva. Što se tiče ugovora, odnosno s izvođačem kojega odaberemo, mi idemo na okvirni sporazum na način da ćemo ugovor prvi ugovoriti s izvođačem onoliko grobnica koliko ljudi uplati. A onaj drugi ugovor ćemo čekati, dakle, da se uspijemo, nadam se, kroz godinu dana izrealizira ovaj ostatak. Tako da, ne očekujem neke značajnije probleme po tom pitanju. Složili smo sve onako kako najbolje se moglo. Inače je bilo ili odustati od gradnje. Znači, koliko se uplati, toliko grobnica. Tako je. Naravno, mi nećemo sad graditi jer nemamo odakle izvore, nemamo financiranja. Niste još prikupili da bi gradili sredstva, nešto što nemamo kupca. U redu. Idemo sad uključiti u emisiju. Nadam se da je na telefonskoj liniji i da strpljivo čeka gospodin Antun Bašić iz stranke Župka. Dobar večer, je li se čujemo?
Čujemo se, dobar večer Marija, pozdrav gledateljima i pozdrav vama i gostima u studiju. Evo, pretpostavljam da ste slušali i gledali prvi dio emisije. Vi ste također bili jedno kratko vrijeme na čelu groblja Dubac. Povukli ste se s te pozicije jer ste spominjali nekakve stvari po pitanju transparentnosti, odnosno netransparentnosti općine. Je li to istina? Točno, ja sam bio imenovan za direktora groblja u razdoblju krajem 2007. godine. Prije zapravo nego je samo groblje registrirano i pri registraciji trgovačkog društva groblje Dubac d.o. Ne bih rekao netransparentnosti općine. Više je tu bila jedna nezainteresiranost od strane prvenstveno grada Dubrovnika kao većinskog partnera u ovom projektu. Tada kad smo, i načelnik je spomenuo 2006. godinu kad je potpisan ovaj sporazum o zajedničkoj realizaciji projekta i jeli, 2007. i kad su meni ponudili to mjesto direktora, ja sam isto vjerovao da će se taj projekt, da postoji veća zainteresiranost nego što se pokazalo tad za realizaciju toga projekta. Međutim, kad smo proveli ovu anketu gdje se javilo tih 1960 obitelji, nakon toga praktički je sve zamrlo, jednostavno nije se mogao formirati niti nadzorni odbor kako bi se registrirala tvrtka do samog kraja. To je išlo jednom nevjerovatno sporom dinamikom i u to vrijeme ja sam ocijenio jednostavno da taj projekt će trajati minimalno 10 godina. I to je bio jedan od razloga, odnosno je isključivi razlog zašto sam podnio ostavku odmah nakon, znači, 3 mjeseca što sam bio na mjestu direktora groblja Dubac, jer sam smatrao neprihvatljivim da stojim na jednoj poziciji 10 godina, da se praktički projekt realizira vrlo, vrlo sporo. Dakle, od sama ideja o izrealizaciji groblja na Dubcu je krenula 83. godine kad je Skupština općine Dubrovnik donijela odluku da se na toj lokaciji gradi groblje. Znamo da je tu prije bilo odlagalište otpada i jednostavno tu ideju o realizaciji projekta na groblju i Dubcu je preuzela i naša općina i kasnije grad Dubrovnik 98. godine i jeli, došlo je do realizacije, do potpisivanja tog sporazuma 2006. godine. Kasnije, kad je već registrirano tijelo tvrtka groblje Dubac, onda je počele se javljati određene informacije da to nije idealna lokacija za groblje, s čime se i ja praktički slažem. A gdje biste vi pozicionirali groblje, gospodine Bašić? Ne, jasno je da je to veliki problem u Dubrovniku, jer cijene grobnih mjesta, kao i svega ostaloga, daleko nadmašuju cijene u ostatku Hrvatske i to je veliki problem za sve naše sugrađane koji nemaju riješeno pitanje grobnog mjesta. Međutim, zašto smatram da ta lokacija nije dobra? Prvo, u zimskom razdoblju, kada bude malo lošije vrijeme, gore će biti vrlo teško održati obred pokopa pokojnika. Tako da, to je prva stvar. Druga stvar je sama realizacija i priprema terena. Evo, sada je načelnik rekao da je do sada potrošeno 93 milijuna kuna. Direktor je isto tako rekao da se je došlo 2014. godine na Sirovo brdo, koje se sad na neki način totalno devastiralo i mi tek sad imamo praktički situaciju da je pripremljen teren za gradnju grobnih mjesta, a potrošeno je skoro 100 milijuna kuna. I sad se došlo u situaciju... Mislite li da se trebalo potrošiti manje? Tu se nije moglo potrošiti manje, jer jednostavno teren takav kakav je. Dobro, a što vam je sporno? I projekt je takav kakav je. Možda je projekt pre... luksuzan za naše uvjete, možda i za puno bogatije gradove ne bi mogli realizirati takav jedan projekt. Međutim, evo, tu smo gdje smo, mi nismo protiv izgradnje groblja jer groblje je potrebno, pogotovo kad se uzme u obzir cijena koja je bila jedno vrijeme za grobnicu, pogotovo na području grada, a kasnije i izvan to i okolnih groblja.
I sad smo tu gdje smo. Evo, direktor je objasnio zašto se pristupilo na ovaj model. Ovaj model je čak bio u razmatranju kad je početa ideja o realizaciji groblja 2007. godine da se ide sa nekakvim učešćima građana. Međutim, u paralelno sa potpisivanjem ovog sporazuma između općine i grada, iste te godine mijenjao se i zakon o javnoj nabavi. I onda po tom zakonu praktički groblje nije moglo biti nositelj posla, nego je nositelj posla morala biti općina, odnosno jedinica lokalne samouprave na kojoj se zemljište za groblje i nalazi. I to je također malo usporilo cijeli ovaj projekt. I sad, nažalost, došli smo u situaciju da je situacija financijska u zemlji, pa i u našoj općini, a pogotovo u gradu Dubrovniku takva kakva jest, i pribjegava se ovom modelu da se traži novac od građana da se može nastaviti... Što vi mislite, gospodine Bašić, o tom modelu da se traži eto, praktički 90% novca građana? Ne 100%, ali evo, 90%. Iskreno mislim da je iznos 90% prevelik iznos avansa. Jasno mi je da je određeni avans se može tražiti, ali 90% baš evo, ne pada mi na pamet niti jedna stvar za koju se daje avans 90%, a da će biti realizacija za 2 ili 3 godine. Pogotovo, znači, evo, vi sumnjate da će 2024. sve biti gotovo? Pa, teško mi je sad reći. Ne mogu reći da sumnjam. Dosta puta smo mi do sad vjerovali u razne stvari, razne projekte, pa se to tako otegne u beskonačno, za rečem. Evo, pa i ovaj projekt. Pa sjetimo se svih projekata na području naše županije. Vi danas trebate početi pričati o nekom projektu da bi se on realizirao za 20 godina. Da sad ne nabrojam projekte. Evo, nabrojit ću vam neke. Krenite od Doma umirovljenika, krenite od mosta Franje Tuđmana, krenite, evo, ne znam, ovaj studentski dom, pa evo i groblje Dubac, 83. godina se spominje, mi spominjemo 2024. za završetak. A tko je kriv tako, zato što se to tako otegne i što to toliko traje? A jednostavno je procedure i samog zakona o javnoj nabavi i drugih zakona u Republici Hrvatskoj koje nisu do kraja definirane, ostavlja se dosta prostora za nekakve špekulacije. Evo, sam zakon o grobljima, pa evo, malo prije sam spomenuo ovu izgradnju, te može groblje biti nositelj radova, pa onda kaže ne može, mora biti općina, pa sve to usporava cijeli taj proces. Tako da, naravno, tu su i ovi imovinski odnosi, oni su posebna priča, zemljišne knjige kakve su bile i jeli, koliko vremena treba dok se one očiste. Hoćete li pohvaliti gospodina Nardelija za ovo, evo, što praktički privodi projekt kraju? Pa ja bih ga pohvalio da je taj projekt realiziran u nekakvom razdoblju od, vamo reći, 6 godina, kako je bilo zamišljeno prvotnom odlukom, ovo što sam spomenuo, 83. godine. Ja sam našao jedan dokument Skupštine općine Dubrovnik iz 11. mjeseca 83. gdje su oni imali u planu taj projekt završiti do 1990. godine. Dakle, planiralo se u to doba sa tom tehnologijom koja je bila na raspolaganju završiti groblje u roku od 6 godina. Ali dobro, napravilo se nešto. Ne mogu ja reći. Znači ništa od pohvala gospodinu Nardeliju. Ne, oprostite. Ne mogu reći da načelnik se nije stavio oko realizacije toga projekta. Evo, projekt ide. Međutim, tajming je ispao takav kakav jest. Nažalost, da su se neke stvari uspjele realizirati prije, taj projekt bi prošao puno bezbolnije i za općinski proračun, a i za proračun naših sugrađana koji nemaju riješeno pitanje. Dobro, da čujemo sada gospodina Nardelija. Nasmijao se ovdje. Recite, gospodine Nardelija. Pozdrav Antonu Bašiću. Ostaje gospodin Bašić svakako tijekom cijele emisije tu na liniji, ne brinite. Ja sam, dakle, ne pričamo o 90. godina, ni 70. i nekih, pričamo, ja sam došao u općinu 2005. godine. 2006. je potpisan sporazum sa gradom Dubrovnik o zajedničkoj izgradnji groblja Dubac. 2007. je uslijedio drugi ugovor, 2008. je konkretno gospodin Antun Bašić imenovan za direktora, prvog direktora groblja Dubac. Dakle, tad su krenule aktivnosti. Mi jesmo imali određenih teškoća, kao što smo i već ranije rekli, i po pitanju pravnih procedura, imovinsko-pravnih odnosa, dužine... A kakav vam je bio gospodin Bašić kao direktor?
Groblja Dubac? Pa, gospodin Bašić je bio nekih 8-9 mjeseci. Tako dobro, prilike. Vjerojatno ste surađivali tijekom tih 9-8 mjeseci. Apsolutno da. Gospodin Bašić je i, znači, prvi direktor Groblja Dubac koji je i formirao trgovačko društvo, znači, nakon potpisivanja društvenog ugovora između nas i grada Dubrovnika. Međutim, sve praktično nikakve aktivnosti za vrijeme gospodina Bašića nisu krenule, one su krenule kasnije. Znači, kad je bio drugi direktor Groblja Dubac, gospodin Ivo Lise, te aktivnosti je nastavio sadašnji direktor, gospodin Lonza. Izmijenili se direktori svih ovih godina, nigdje gospodin, groblja? Gospodin, ne, ja se s vama ne bih složio. Dakle, dobro. Pričam o jednom projektu koji je do sad utrošeno 93 milijuna kuna. Novca građana. Dobro. Pričamo o drugoj etapi izgradnje groblja koja se odnosi samo na grobnice, dakle na 1600 i nešto grobnica u toj takozvanoj drugoj etapi izgradnje koja je procjena vrijednost 75 milijuna kuna plus PDV. Također moramo reći da je ta druga etapa podrazumijeva izgradnju pratećih sadržaja, dakle od sakralnog objekta, od sala za ispraćaj pokojnika, prostora za rad groblja, društva groblja Dubac, poslovnih prostora i svega onega ostaloga što treba biti sukladno projektu na lokaciji groblja Dubac, pričamo o Biblijskom vrtu i tako dalje. I taj projekt je vrijedan po procjenama, projektantskim procjenama je vrijedan 25 milijuna kuna plus PDV. Dakle, malo prije bi samo želio reći da cijena grobnog mjesta u konačnici, mislim da će građani platiti samo onu stvarnu izgradnju grobnog mjesta bez zemljišta, bez infrastrukture, bez projektne dokumentacije i svega ostalog. Znači samo plaćaju grobno mjesto? Dakle, građani će u konačnici platiti, to ćemo znati na kraju jasno priče, cijene grobnog mjesta. Onda sad ne cijene, znate, niste sigurni o to. Gledajte, mi sad znamo cijenu grobnog mjesta, postoji 8 tipova grobnica. I ta cijena se kreće od 45.000 kuna do nekih 80.000 kuna, ovisno o tipu grobnice. Građani će izabrati tip grobnice koje žele i sukladno tomu će i platiti taj iznos. Ti su iznosi već sad utvrđeni. Ono što jasno želim reći, bez obzira na postupak javne nabave koji će uslijediti, bez obzira na povećanje, dakle, svjesni smo svakodnevno da povećanja cijena, posebno u građevinskog materijala i svega, da. Apsolutno. Prema tome, ljudi koji daju novac za to ogromno mjesto koje je već sad utvrđena točna cijena. A koliko cijena, ljudi se javilo do sada? To se javilo 1500 ljudi koji su nam potvrdili kupnju. Dakle, od 1960 javilo se 1500 ljudi koji su nam već sad potvrdili dakle, želju za kupnjom grobnog mjesta i prihvatili te cijene. Nekih 260 ljudi je odustalo. U stvari 260 nismo još uspjeli kontaktirati jer su podaci koji su nam svoje vremena ostavili su retočni, pa evo, ja koristim prigodu da ih pozovem, su one koji nisu dobili obavijest od strane društva Groblje Dubac da dođu, dobili termin dolaska u tvrtku Groblje Dubac, da to mogu napraviti putem telefona, putem maila, dakle izrazi svoju želju i dobit će termin i dakle mjesta ima više nego dovoljno, rekao bih, jer koliko je predviđeno grobnica? Predviđeno je 1660 i nešto grobnica u toj takozvanoj... Nije više. Ne više, međutim ukupno groblje. Dakle, mi smo, malo prije kad sam vam govorio o 126.000 kvadrata koje smo kupili. Dakle, prostor je osiguran na sljedećih 100 godina. Znači, i sukladno potrebama, kako građana grada Dubrovnika i žitelja naše općine Župe Dubrovačke ćemo graditi u budućem liku grobnica koliko bude potrebno. Dakle, apsolutno zato nema nikakve bojazne. Ono što želim još jedan put samo jasno poručiti našim građanima. Cijena koja je utvrđena, ovisno o tipu grobnice, ona se kreće dakle od nekih 45 do 80 tisuća kuna, ovisno o tipu grobnice, najveći broj grobnica otprilike 60 tisuća kuna. To je taj tip grobnice. Taj iznos je fiksan i bez obzira na eventualno povećanje nekih troškova, bez obzira na javnu nabavu koju mi provedemo i kad eventualno ta cijena bude i viša, taj će se, dakle, ta razlika će se podmiriti iz proračuna kako grada Dubrovnika, tako i općina Župa Dubrovačka. Znači, građani su sigurni da neće biti povećanja cijena. To je na cijena koju smo već davnih godina utvrdili.
Prema tome ostajemo pri toj cijeni jer smatramo da je ta cijena nešto što je dostupno građanima. Kad bi uzeli ukupne troškove, dakle ovih 93 milijuna kuna do sad uloženih, 75 uvećano za PDV za drugu etapu samo za izgradnju grobnica, 25 uvećano dodatno za PDV za izgradnju kako svih pratećih sadržaja, dakle sakralnog objekta, sale, zapečaj, svega onoga što je projektom predviđeno, onda bi ta cijena, kad bi podijelili na recimo nekih 1500 grobnica, da bi cijena nosila nekih 120 tisuća kuna ili možda i više. Dakle, sve ovisno s kojim brojem grobnica, u kojem broju grobnica pričamo. Kompletna infrastruktura je napravljena i ono što se napravi za 15 godina naslonit će se praktično na ovu infrastrukturu koja je sad napravljena već. A kad će ići postupak javne nabave, gospodine Lozi? On je već danas krenuo. Danas je krenuo, danas to ono što ste mi rekli. Dakle, mi očekujemo da će se nakon postupka javne nabave, da će prvo što u najboljem redu prvo to, jasno, dakle postoji mogućnost određenih žalbi i određenog produženja roka, međutim on opet se može bojiti neka 2 do 3 mjeseca. Koliko očekujete da će se javiti ljudi na taj postupak javne nabave, odnosno tvrtke? To je teško nabava da. U sustavu, dakle, elektronske. Biće sve crno na bijelo, neće se dogoditi sad, evo, svjedočimo u posljednjih nekoliko godina dosta tako tim zanimljivim javnim dakle, nabavama. Od trenutka kad se sklopi ugovor sa najpovoljnijim ponuditeljem, nakon provedenog postupka... Znači, biće sve crno na bijelo, neće biti nikakvih pogodovanja ili tako tih stvari, toga neće biti. Uvijek je to tako, tako će biti ovaj put. Na tome, kad se potpiše ugovor sa najpovoljnijim izvođačem, rok za završetak je 18 mjeseci. Jasno, i tu može doći do nekih nepredviđenih malih okolnosti, međutim ne pričamo o nikakvim godinama, možda pričamo o mjesec ili tri produljenja roka, što je uobičajeno, nažalost, ali to je, dakle, sve itekako izgledno da će se tijekom 2024. godine da se može početi koristiti groblje Dubac, međutim, svi oni sadržaji ostali, osim grobnica, tad neće biti napravljeni. Oni će biti napravljeni. Znači, bit će samo napravljene grobnice. To samo je ono što grobnice, zapravo tako, mi tako želite je reći. I mogućnost pokopa pokojnika. A sve ostalo, kad će to sve ostalo dakle, biti napravljeno? Ono što je već sad procijenjeno na 25 milijuna kuna, pa onda dodatno još PDV na to. To je od sakralnog objekta, stara za ispraćaj pokojnika, prostora za rad groblja Dubac, poslovnih prostora, biblijskog vrta i tako dalje. To je nešto što će financirati u cijelosti proračun grada Dubrovnika i općine Župa Dubrovačka. Znači opet praktički se financiraju građani. To ćemo financirati, odnosno to ćemo započeti kad nam to jasno proračun dozvoli. Znači, sve ovisno o situaciji. U redu, idemo još malo predahnuti, držim da je najvažnije da se čim prije osiguraju grobnice, jer ako vam sad kažem da u ovom trenutku 1500 obitelji želi kupiti grobnicu na groblju Dubac, sad u ovom trenutku, a svakim danom je taj broj će biti i veći, prema tome ne vidim razloga za bojazan. Ja moram još jednom samo Evo, zadržite misao, gospodine Nardeliviću, iz režije da je vrijeme za još jedan kratak predah. Zadržite svakako tu misao, vratit ćemo se brzo natrag. Dobrodošli natrag. Kao što sam i obećala, gospodine Nardel, evo kratko završite ondje gdje sam vas prekinula, pa nastavljamo dalje s emisijom. Imali ste pojasniti još nešto? Još samo nešto želim reći. Dakle, praktično nakon završene ove prve etape izgradnje groblja Dubac, moramo krenuti u drugu etapu, katonici na izgradnju samih grobnica. Nisam sretan, u istinu, što smo primijenili ovom modelu gdje moramo na neki način od građana tražiti 90% uplate vrijednosti tih grobnica praktično unaprijed. Jesu li građani sretni ne, zbog da, toga? Ne, gledajte, ja bih bio puno sretniji da smo mi iz gradskog, odnosno proračuna općine Župa Dubrovačka, uspjeli isfinancirati u cijelosti ovaj projekt ili putem kredita ili putem proračunskih sredstava i da u trenutku kad je groblje u cijelosti završeno, da tad krenemo sa donošenjem ovog upravnog postupka, odnosno ovih rješenja o pravu korištenja grobnog mjesta prema našim građanima. I oni bi tad to i platili. To je model koji bi mi se puno više svidio. Nažalost, bili smo u situaciji, obzirom na nemogućnost uzimanja kredita, kreditnog zaduženja, zbog problema kojeg ima grad Dubrovnika, jasno i mi, ne možemo ni mi
Ne možete se kreditno zadužiti. Mi se možemo kreditno zadužiti, ali gledajte, u jednom trgovačkom društvu gdje je 51% vlasnik općina Župa Dubrovačka, 49% grad Dubrovnik, gdje je odnos 76 u korist grada. Ja znam da se spominjao kredit, pa sad odjedanput. Apsolutno se spominjao, dakle mi smo iscrpili, vjerujte, sve mogućnosti kako bi taj projekt isfinancirali bez sredstava od strane građana. Međutim, našli smo se pred zidom i praktično ostala je jedina ova mogućnost uzeti sredstva od građana i krenuti u tu realizaciju, jer mi bez osiguranih sredstava nismo u mogućnosti početi postupak javne nabave. Dakle, ovo je jedina mogućnost koju, i vjerujem da su naši građani, i pored tega što moraju dati 90% sredstava unaprijed, da su sretni, jer je, vidi se svjetlo na kraju tog tunela. Nakon toliko godina, više od 10 godina, ja se s vama neću složiti. Dakle, nakon toliko godina, od 2006. godine, kada je začeta ideja o groblju Dubac između grada Dubrovnika. Ali zar se vi ne slažete da to predugo traje? Pa ja sam slažem. Pazite, 2006, a danas smo u 2022. Ja se s vama slažem da je to jako dugo. Realno se moglo neke stvari i ranije možda napraviti da nismo imali te određene probleme koje smo imali. Ali odgovorno tvrdim da se ništa... Ali te probleme ste opet imali zbog politike, dakle, vjerujte, do ove druge etape, odnosno mogu reći do ove prve etape izgradnje groblja koja je još uvijek trenutno u tijeku i koja se sad završava, mi nismo imali apsolutno nikakvih teškoća po pitanju financiranja. Nije mi ni grad Dubrovnik, sve još u najboljem redu. Dakle, tek ovu prvu etapu izgradnje koja se odnosi na ova dva parkinga, na trafostanicu, na infrastrukturu i cestu unutar samog groblja, tek smo tu, dakle, u određeno vrijeme prolongirali rok izgradnje da bi to lakše isfinancirali iz proračuna grada i općine. Dobro. Međutim, sve ono ostalo je apsolutno nikakav problem nije bio financiranja, ni praćenje dinamike dobro, u redu. Ono što me zanima, gospodine Lonza, na temu groblja Dubac su se često lomila politička koplja, pa tako na jednoj od sjednica gradskog vijeća u prethodnom sazivu, naravno prošle godine, mislim da je bilo riječ o 2021. Pojedini gradski vijećnici su komentirali ovaj projekt, uključujući predsjednika gradskog vijeća, gospodina Marka Potrebicu. On je tad kazao da nije baš sretan što se groblje radi na području susjedne općine, zato što grad Dubrovnik nema veća upravljačka prava i da je trenutačna situacija da su oni uložili 76% novaca u to groblje, a dobit će tek 49% upravljačkih prava. Pa ovako, najprije, projekt groblja Dubac je toliko značajan projekt da bi trebao nadići bilo koje političke igre i prepucavanja. Međutim, ovo što je gospodin Marko Potrebica izjavio, ja ga donekle i razumijem. Dakle, ulažu velike novce, a upravljačka prava nemaju zato što je zakon to tako regulirao. Dakle, na području općine, odnosno jedinice lokalne samouprave na kojoj se području nalazi, ona ima de facto majoritet, odnosno ima većinu, što je normalno. U ovom slučaju je to Župa Dubrovačka. Međutim, gospodin Marko je svjestan da mi rješavamo najveći problem građana grada Dubrovnika. Dakle, mi imamo čak više nešto od 76% zahtjeva koji su s područja grada. Vjerujte mi, vjerojatno i načelnik bi bio sretni da to nije u Župi, možda nego negdje drugo, ali ipak grad Dubrovnik i općina Župa Dubrovačka su naslanjeni jedni na druge i moraju zajednički rješavati komunalne probleme, kako vodovoda, čistoće, Libertasa, tako i evo i groblja. I mislim da ne treba se na to puno vraćati na tu temu. Ne treba se vraćati na temu je li lokacija dobra ili nije. Mislim da je o tom stvarno bespredmetno raspravljeno. Dobro, to je gospodin Bašić spomenuo. Nije jedini gospodin Bašić, bilo je i drugih, ali mi smo sad pred, ajmo reći, finišem realizacije tog projekta. Silnu energiju je trebalo uložiti da bi se taj projekt doveo u ovu fazu. Naravno da je to lakše promatrati i kritizirati sa strane nego biti intenzivno u problemima s kojima smo se mi sretali. Ali što ćemo, ja sam toga svjestan, trpimo te udarce, nije problem. Najveća satisfakcija će biti to završiti i bit ćemo iznimno sretni i ponosni. Ja bih samo rekao, gospodine Nardelj, još samo gospodina Lonzu, jer previše ste mi vi pričali, a premalo gospodin Lonza, pa ne možete ukrasti cijelu emisiju baš. Ono što me zanima, gospodin Nikša Selman, i ujedno i gradski vijećnik, je također komentirao kako mu je sporno što građani grada Dubrovnika dva puta plaćaju za groblje. Jednom, ono što sam ja spominjala, proračunska sredstva i sad plaćaju za groblje. Ne, mislim da je tu pogriješio gospodin u procjeni. Dobro. Naime, groblje je komunalni objekt. Dakle, kao vodoopskrba, kao kanalizacija, dakle,
grozno je to uspoređivati, ali to je komunalni objekt. I komunalni objekti se financiraju iz proračuna, što je normalno. Bilo koji drugi, tako ceste ili bilo što, tako i groblje. Same grobnice će građani financirati putem ovih uplata. Kao što je malo prije gospodin Nardelli rekao, vrijednost izgradnje grobnog mjesta svakog pojedinačnog i ova uplata koju će građani dati je u biti tu. A što se tiče objekata i ove sve druge infrastrukture, to je financirano iz proračuna. Dakle, građani neće dva puta platiti. Nego samo za grobno mjesto. Ne, za grobno mjesto će se platiti izgradnja grobnog mjesta. Da. Dakle, ovo što će građani sad uplatiti, mi ćemo upotrebiti za izgradnju grobnica. Vrlo jednostavno. A ako taj novac bude nedostatan, onda će se razlika pokriti iz proračuna grada i općine. Jer kredit se ne može uzeti. Prema tome, na ove navode bih rekao da su građani župe. Dakle, putem proračunskih sredstava koje oni uplaćaju, platili 24% dosadašnje izgradnje, a sad će i svi ti građani župe koji su zainteresirani za kupnju grobnice isto također plati istu cijenu kao građani grada Dubrovnika. Ja uistinu ne vidim problema. Dakle, mi surađujemo sa gradom Dubrovnikom izvrsno i po pitanju groblja. Dakle, postoji tim ljudi koji prati izgradnju groblja Dubac zajedno sa direktorom Lonzom. Postoji osoba koja je ovlaštena, koja prati praktično sve na samom gradilištu. Dakle, to je jedan komunalni proizvod. Groblje kao i sve ostalo što je od vodovoda, čistoće, sanitata i tako dalje, svih javnih tvrtki koje su na području grada Dubrovnika, gdje smo i mi kao općina župa suvlasnik u manjem dijelu svih tih tvrtki. Ja uistinu ne vidim problema i nemam nikakav kompleks što grad Dubrovnik ima veća upravljačka prava recimo u Libertasu ili u Čistoći nego što smo mi, jer mislim da je izvrsno surađujemo. Što je komentirao predsjednik gradskog vijeća, gledajte, jer ste rekli da vi nemate nikakav kompleks. Što... Ma gledajte, naslonjeni smo jedni na druge. Bilo bi uistinu smiješno da sve te komunalne tvrtke, uzmite Libertas, da imate tvrtku Župi ili tvrtku u gradu Dubrovniku, u Primorju, u Konavlima i tako dalje. To bi bilo istinu smiješno. Dakle, ne vidim problema. Mislim da uspješno sa gradom Dubrovnikom surađujemo po svim ovim komunalnim pitanjima. Mene zanima, evo, koliko često se sastaje nadzorni odbor groblja Dubac? Ja to ne bih rekao. Dakle, mi imamo pravilnik o radu nadzornog odbora i obvezu 4 puta godišnje se nalazi. Sukladno tom pravilniku se nadzorni odbor sastaje. Kako od ove godine groblje Dubac kreće u realizaciju preko groblja Dubac, dakle javna nabava i ugovaranje poslova i sve, tako do sad je to radila općina, mi smo samo radili pripremu svih tih poslova, općina je provodila natječaje i ugovarala. Drugu etapu će provesti natječaj groblje Dubac, tako i ugovori radove i sve ovo ostalo što će pratiti te radove, tako da će i nadzorni odbor imati potrebu za češćim sastajanjem. U svakom slučaju, nadzorni odbor se sastoji od 5 članova, 3 člana su iz područja općine Župa, a 2 iz područja grada Dubrovnika, odnosno iz grada Dubrovnika. Međutim, važno je reći da grad Dubrovnik ima i svoje predstavnike koji usko surađuju sa direktorom. Koji su predstavnici? Pa gospođa Paula Pikunić, ona je voditeljica, pročernica, znači odjela za izgradnju grada Dubrovnika. S njom, dakle, i njezinim odjelom imamo... Koja je praktično involvirana u sve aktivnosti vezano uz groblja i vrlo često imamo i sastanke sa samim gradonačelnikom i njegovim timom. Dajte gospodinu Lonzi da završi, gospodine Nardelli. Dobro, u svakom slučaju mi imamo redovne koordinacije jedan put jedno, dakle, što se tiče nadzornog inženjera predstavnika grada i mene. Ja sam svakodnevno na gradilištu, tako da to što se toga tiče nema nikakvih problema. Govorim, zbilja bi pohvalio tu suradnju. Dobro, gospodine Nardelli, evo, znači da rezimiramo ono što ste rekli, pokrenuta je javna nabava, očekujete da neće biti žalbi, ukoliko bude žalbi, naravno... Ukoliko bude, naravno, to će malo odgoditi, ali ništa značajno. Ali ako odgodi, ja, uistinu, opet, uistinu, stoji 2024. Dakle, nikakve... što ste vi obećali da će to biti gotovo. Da, ja čvrsto vjerujem da će tijekom 2024. godine prve grobnice biti date na uporabu građanima. U mandatu. U mandatu, ja sam da započeo i želim ga završiti. Nadam se, također se nadam. Bio bi jako sretan da nismo morali primijeniti ovaj model. Nažalost, nismo imali kud kamo. Ovo je bio jedini način kako nastaviti izgradnju i kako što prije napraviti te grobnice. Ja se nadam da će na ono vrijeme koje je ispred nas, dakle, mislim, prvenstveno na sljedeću turističku sezonu i na onu tamo sljedeću, da će stvar po pitanju gospodarstva, znači
znači prvenstveno turizma biti bolja, a to će značiti veća i sredstva i u proračunu grada i u proračunu općine i da ćemo smoći snage vlastitim sredstvima za vršiti. Dobro, a što ćete ukoliko 2024. a sad ste mi obećali da će to biti gotovo 2024. Što ćete ukoliko 2024. a ja vas pozovem u emisiju, ne bude to gotovo? Ja ću vrlo rado doći još u emisiju i... A koje će vam biti opravdanje? Zašto nije gotovo? Neće, pokazite, nema opravdanja. Ja u istinu ne vidim nikakvu prepreku da se to realizira. U redu, držim vas za riječ. Hvala, evo, stigli smo do kraja. Hvala svakako obojici, hvala i gospodinu Bašiću na uključenju u emisiju. Hvala vama. Hvala vam. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste i večeras bili u Sočku gledišta. Do sljedećeg utorka, lijepi vam pozdrav.